već 4 godine dječji vrtić Križ ponosno nosi naziv Međunarodne ekoškole. Povodom toga u općini Križ se održala svečanost obnavljanja statusa Međunarodne ekoškole, prigodom kojeg je podignuta zelena zastava ispred objekta u Križu. Uključeni smo u međunarodni program ekoškola. Zašto nam je to važno? Važno nam je zato što kod djece promičemo očuvanje okoliša, znači radimo na tome da spoznaju da je važno čuvati prirodu, da je važno napraviti neke stvari kako bi danas sutra život u okruženju u kojem će živjeti bio za njih puno bolji i puno kvalitetniji. Odgajateljica mlađe grupe u dječjem vrtiću Križ, gospođa Ines Ljevaković, istaknula je da bi svaki vrtić mogao biti nositelj zelene zastave, no da postoje određeni uvjeti koje je potrebno ispuniti. Svaki vrtić u našoj republici je jedno malo oporabilište otpada. Međutim, da bi se baš dobio certifikat i da bi se bilo proglašeno međunarodnom ekoškolom kao što smo proglašeni mi, mora se zadovoljiti nekakvih 7 koraka. Znači napraviti komisiju, napraviti odbor, napraviti plan i program djelovanja i zatim po tom planu i programu djelovanja koji se dostavlja u udrugu Lijepa naša, odrađivati određene aktivnosti i akcije, zatim to slati na jednu procjenu i ocjenu i onda kada su svi koraci odrađeni i kada nam daju onu posljednju 7. kvačicu, onda dobivamo certifikat. Mi smo taj certifikat dobili prije 5 godina i ovo danas je drugo ponovno dizanje, znači potvrda da i dalje radimo u tom eko svjetonazoru. Na svečanom podizanju zastave u ime općine Križ je nazočio gospodin Zlatko Hrastić, potpredsjednik općinskog vijeća općine Križ, pritom istaknuvši. Želim pozdraviti u ime općinskog načelnika i općinskog vijeća i čestitati dječjem vrtiću Križ na ponovnom obnavljanju zelene zastave, odnosno eko programu kojega dječji vrtić već niz godina provodi. To je izuzetno važno iz razloga što upravo djeca od malog, najranije dobi, će se učiti kako živjeti i kako se brinuti za prirodu, odnosno kako svoju sredinu učiniti što ljepšom i što ugodnijom za život. Međunarodne ekoškole su program osmišljen za provedbu smjernica odgoja i obrazovanja za okoliš na razini čitavih škola i dječjih vrtića. Program ekoškola jasno određuje i usmjerava način na koji se nastavni sadržaj o zaštiti okoliša, koji su dio redovnog nastavnog plana i programa, primjenjuju u svakodnevnom životu.